Koliko ti dnevno skupiš? Bota. Ne, kuna. 10, 20, 50 kuna. 50 kuna. Jebote taj kun. Skupi klošare, nemoj dovoditi ovdje da ne bude sumnjivo. Odmah dvojicu nalomiš za primjer. Odmah koji budu nešto pitali. Možete govori sumnjivo. Di si ti do sad? Pa gužva je danas cijeli dan. 30 ljudi na jednom kontejneru. Ma daj, baš me briga. Koji si ti papak, ne možeš prvi ni do kontejnera stići. Ja sam tu gazda, pička ti materina, ja! Nisam bila pijena, samo mi je bio neki dan. Nije istina, Vidjeli nisam... ste na Zrinjevcu, moj prijatelj. Sebi ti, ma nemoj. Što misle da to meni raste s drveta? Di je? Zikir je zajmio sobu u Esponadi, dobro? 20 kuna! Pusti mene! 20 kuna! Imate vi kartu za ovo mjesto? Pa kino je prazno. Pa da kad igra hrvatski film.